Još jedno beživotno tijelo žrtve katastrofalnih poplava pronađeno je na lokaciji Donje Jablanice. Potraga za nestalim se nastavlja. 4 osobe vode se kao nestale. Broj poginulih je za sada 22. Šteta na infrastrukturi je ogromna, a dio naselja na poplavljenim područjima je praktično zbrisan s lica zemlje. Na terenu su domaći spasilački timovi kao i timovi iz susjednih država. Pored njih angažovan je veći broj volontera koji pomažu u dostavi hrane, lijekova i saniranju nastalih šteta na ugroženom području. Evakuisani se lagano vraćaju kućama. Mještani ugroženih područja polako se suočavaju sa stvarnošću. Na terenu se vrši procjena štete. Za sve one koji nemaju gdje, obezbjeđen je alternativni smještaj. Ne zna se tačno još koliko tijela ti hvali, da li je neko bio u tom trenutku na magistrali, da li je završilo onom vještačkom jezeru što se napravilo tamo u tom trenutku kod nadvržnjaka. Pomoć je tu, stiže pomoć, evo vidite sad baš došao je novi paket, stalno imamo vatrita skladišta što dolazi hrane i toga. 15 stambenih kontejnera stiglo je iz Hrvatske gdje će biti smješteni oni koji su ostali bez svojih domova. Procjene su neke sada da je sigurno negdje 30-40 kuća totalno uništeno. Puno je veći broj oštećenih koji nisu za stanovanja, ali još nismo u sva sela i u sva mjesta došli. Obzirom da se radi o velikom području gdje su infrastruktura totalno oštećena, uništena, mostovi odneseni, tako da te procjene još u potpunosti nemamo cijele. Selo Zlate jedno je od sela kod Jablanice koje je pretrpjelo velike štete uslijed razornih poplava i klizišta koja su pogodila to područje prošle sedmice. Šerif Osmić prisjeća se te noći. Podopšto taj danas posla, to je bilo četvrtak na večer, tamo za jedan sat, dob kiša je padala. Oko jedan, pola jedan sam izašao van da vidim šta je, kad sam vidio, haos. Ođe mi voda u kuću, onda ode brada, bilo ni brada, nije bio brada na poslu. I onda smo odvrćali vodu, izgolili vodu, imamo u ljetnu kuhinju, punila mi se vode, ispred kuće nismo mogli vodu dočepiti. Pa tamo negdje do dva sata, to, a to je ljevalo, to ja ne znam. Meni je 50 i koja godina, ja nisam zapamtio nikad tu. Među prvim kućama koje su bile na udaru vode bila je i porodična kuća Ibrahima Šašića. On tu noć nije bio u kući roditelja, ali majka jeste. Na sreću, spasila se. Ovdje je uništena porodična kuća gdje su živjeli roditelji. To je uništeno i u damiđe ovdje, drugog, trećeg i njihove kuće od komšija. Ovdje je isto kuća uništena od kume, eto, rahmetli vjenčane kume. Ona je poginula. Ima još ti pomoćni objekat, to ništa nije bitno koliko je bitno njen život. To. Mulj, kamenje, drveće i lične stvari iz uništenih domova prekrili su cijelo selo. Mještani uz pomoć ekipa koje su došle pomoći pokušavaju osposobiti puteve i prolaze do nekih kuća. Svi su u šoku, nijemo gledaju sve ono što su godinama gradili i pitaju se da li će moći nastaviti život ovdje.